Gospodine Hodžiću, samo da ti pojasnim. Danas ide tužilaštvu prijava protiv tebe. Ti si doktor. Imaš zakletvu položenu. Da ne govorim o plazmama. Ti si ovdje lažirao svoje potpise da bi naplatio sramni 100 maraka da sjediš ovdje. Iskupljuje se i pročitat ću vam sve kad ste to lažirali. Evo vam sva dokumentacija. Evo pogledajte svoj potpis. Zato, a kako si dobio pare? Zašto nisi pare vratio? Tako da je na 2, 4, 6, 8, 21 sjednici lažirao svoj potpis da je ostao do kraja. Ili nekoga zadužio. Čak šta više, neko iz stručne službe gradskog vijeća izvijestio ga, on je mislio pobjeći ili je najavio malo ranije otići. Danas je tužilaštvo, ovo je zloupotreba položaja i zloupotreba javnog novca. Mogu misliti kako u bolnici to onda uzimate kad za sramni 100 maraka ovdje varate građane ovog grada. Sve vam ovdje ima dokumentovano, nije mi bilo mrsko i ovako ću vas sve jednog po jednog ofirati. Možete sami pogledati, svoje potpise pogledajte i današnji pa ćete vidjeti. A ove zajedničke službe naći ko vas je izvijestio, to budite sigurni i taj neće ovdje upravi rad dok sam ja. Znači, Hodžiću. Apsolutno žalosno za jednog doktora specijalistu. Ali vi ste to pokazali kroz čitav svoj život. Bježeći iz Busovače, pa ste ispred DF-a izabrani, pa se prodali SDA-u. To je tačka dnevnog reda. Samo da ja završim, predsjedavajući. Da završim. Hoću da pokažem kontinuitet varanja ovakvih tipova. Sram te bilo, ti kradeš ovih građana po 100 maraka po sjednici kojima ne pristuješ. Ja bi se stidio, ja bi u zemlju propao. Vjeruj mi. I da je te sredi sram i vi ste taj doktor i vi liječite građane do 12 kao fol u bolnici, poslije 12 privatno te plazme za... Vidite nešto, mi smo jutros jedva započeli sjednicu jer nije bilo kvoruma. Ja sad tražim od službe koja vodi statistiku da se provjere svi potpisi, sva prisustva, odnosno sustva sa sjednica na ovaj način na koji gradonačelnik pokušava lažirati ovo moje prisustvo ili eventualno moje potpise. Znači tu sad ja tražim od vas kao predsjedavajući, znači tražim da se da se sad izvrši provjera svih prisustava i svih odsustava, svih potpisa i svih uplata i svih ostalih stvari za koje se ja ovdje lažno teretim i optužujem. Ajde, molim vas, znači da... Ti mene prijavi. Znači, Hodžiću, nije pravdanje to da sada sve još neke pofatamo i sve ćemo pofatati. Opravdaj sebe, evo dajem ti, pogledaj da si krao po 100 maraka, sram te isti bilo. Ti ljekar specijalista i ugledne te stranke SDA, sram te bilo.